Dobro jutro, draga crkvo, i dobro jutro, dragi slušatelji, gdje god da se nalazite. Razmatranje prve Petrove poslanice. Posvećenje. Danas čitamo prvu Petrovu, prvo poglavlje, prvi i drugi redak i 14. i 16. redak. Petar, apostol Isusa Krista, izabranim putnicima, rasijanim među poganima Ponta, Galacije, Kapadocije, Azije i Bitinije, izabranim pod preznanju Boga Oca za posvećenje koje ostvaruje duh, da se pokore Isusu Kristu i budu poškropljeni njegovom krvi, milosva i mir u obilju. Apostol Petar piše hebrejskim kršćanima ili mesijanskim židovima koji su raseljeni zbog progona nakon Stjepanove smrti. Njima, a i nama, kaže da smo putnici, odnosno strani državljani ili privremeni stanovnici u svojim zemljama življenja. Nakon toga kaže da smo izabrani za posvećenje. Što znači ta riječ posvećenje? Sama riječ posvećenje u Starom zavjetu se spominje 470 puta, hebrejska riječ kodeš, a u Novom zavjetu se spominje 10 puta i grčka riječ hagiasmos. Ona znači postati svet, odvojiti se od svijeta, odvojiti se od grijeha, kako bi imali intimno zajedništvo sa Bogom i služili njemu sa veseljem. Postavlja se pitanje koji je način posvećenja. Kad gledamo u Starom zavjetu, svećenici su morali biti sveti, odnosno posvećeni. U poglavlju 29 izlaska imamo cijele upute o načinu posvećenja svećenika. Oni su morali biti prvo obredno oprani, pa nakon toga su se oblačili u haljine od lana, pa su bili pomazani uljem pomazanja, nakon toga žrtvovanje junac, ovan, stavlja se ruke na glavu njih kao žrtva okajnica i paljenica i bilo je škropljanje krvlju. Nakon toga svećenik je bio posvećen i očišćen. Nisi mogao ući u dom Božji ako nisi bio posvećen. U Novom savezu kaže riječ Božja da smo mi sveto svećenstvo, svi oni koji su kršćani su sveto svećeništvo, kraljevski rod. Tako da poziv da budemo sveti, jer Bog je svet, stoji za sve nas kršćane, ne za svećenike. Isto tako vidimo način posvećenja da je Duh Sveti onaj koji posvećuje vjernika. U prvoj Petrovoj, prvo poglavlje 14. i 16. redak piše ovako: budući da ste poslušna djeca, ne oblikujte se prema negdašnjim strastima iz vremena vašeg neznanja, već kao što je svet onaj koji vas je pozvao, postanite i sami sveti u svemu življenju, jer stoji pisano: budite sveti, jer ja sam svet. Vidimo da put posvećenja se sastoji u tome da je to cjeloživotni proces i svakodnevni. Jer ovdje kaže da budemo sveti u svemu življenju. Da li na poslu, da li u odnosima u obitelji, ne samo u crkvi, ne samo na nekim posebnim mjestima, nego u svemu življenju. Isto tako nas se riječ Božja ohrabruje da oblikujemo svoj život ne prema negdašnjim strastima, dok smo bili pogani, nevjernici, nego da oblikujemo svoj život u posvećenju koje ostvaruje Duh Sveti u našem životu. Potrebno je i Božja pomoć u svemu tome, jer mi ne možemo sami sebe posvetiti, ali potrebno je i da mi uložimo napor u svemu tome. Dozvolimo Duhu Svetu da nas oblikuje. Jer posvećenje je životni stil. To nije neki samo trenutni poziv, nego to je poziv na cijeli život da živimo u posvećenju. Ne samo to, prva Solunjanima 4.3 kaže ovako: ovo je naime volja Božja, vaše posvećenje, to je da izbjegavate bludnost. Znači, to je volja Božja za život svakog kršćanina.
U svemu tome, jako je bitno da imamo u svakodnevnom življenju, molitvi, to ispred sebe. Da nas Bog poziva i u ovom danu da budemo sveti, posvećeni. Da umrtvimo svoje misli koje su izvan Boga, misli koje su od svijeta, da posvetimo svoj misao, da posvetimo svoj duh, dušu i tijelo. Da u svemu budemo sveti. Jer kaže u Hebrejima 12:14, u savezu sa svima težite za spasenje i za posvećenje, bez kojega nitko neće vidjeti Gospodina. Amen. Slušali ste emisiju Jutarnja misao, audio pobožnost koju vam je donijela crkva Radosne vijesti iz Osijeka. Ako vam je bilo korisno, pozivamo vas da nas posjetite osobno ili na našim online mrežama i želimo vam Božji izobilan blagoslov.